U Zaprešiću se trima knjigama javnosti predstavila Boženka Bagarić. Naslovi su Sava mirno teče, Najtvrđe od gradova i Usklađivanje koraka. Zapravo te tri knjige obuhvaćaju razdoblje od 1990. do 1999. onih prvih 10 ključnih godina samostalne Hrvatske države. Prvi naslov je zanimljiv jer nas prvo asocira na prljavce, jel da? Sava mirno teče, da. Makar je njihova balada i nije, znači. Po tekstu vidite da je Boženkino pero već bilo dobro izbrušeno kad je počela objavljivati to kao ukani priloge svaki mjesec. I počela je s onim kad se je slutnja rata, zapravo nije pravi rat, ali vidjelo se kut smjera, kao što se to vidjelo i kod nekih drugih, recimo u inozemstvu se već 88. pisalo da se pjeva Druže Slobo, Šalje nam šalate i sve dalje znamo. Znači već je bila jedna slutnja nečega prijetećak, opakog, i ona je dijelila s nama ta iskustva. Zapravo je vrlo zgodno kad vi gledate dnevnik. To je ono tog trena, nema retuširanja, nemate poslije. Kad neko piše memoare, to je već sasvim druga priča. Jer tu možete sakriti neke stvari, malo u drukčijem svjetlu prikazati. Ovo je išlo onako kako je vrijeme teklo. I tu se vidi to kako društvena zbilja djeluje na obitelj. To je jako važno. Znači, koliko je obitelj mogla od toga profitirati, a koliko je stradala. Predstavljanje knjiga Boženke Bagarić u svojim prostorijama pripremio je Zaprešićki ogranak Matice Hrvatske. Ako se i vratim, vratiti se neću. Kad sam počela pisati, kažem, tada sam radila u Vjesniku, a s Kanom sam onako surađivala povremeno s malim prijevodima nekih tekstova. Djeca su mi tamo bila dorasla do škole i tako su mi ruke bile malo slobodnije i počela sam pisati. I zapravo to moje pisanje ono je potrajalo od 90. pa sve do 2015. Nijedan mjesec nisam bila preskočila kad sam počela. 25 godina, četvrt stoljeća. Prvi naslov, Sava mirno teče, vrlo prozaično zvuči, ali zapravo on aludira na onu rečenicu koju je Tito bio izrekao 71. kad je ugušeno Hrvatsko proljeće. Rekao je da će se Sava prije okrenuti prema izvoru, poteći prema izvoru, nego što će Hrvatska postati slobodna. I međutim, Hrvatska je sad nego što će postati država, slobodna država. A Hrvatska to danas je. I koliko god nam je onda to bilo čudesno kad je tek sve postajalo, meni je i dan danas to jedno čudo nad čudima. Predstavljanjem knjiga Boženke Bagarić, Zaprešićki ogranak Matice Hrvatske priključio se obilježavanju Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje.